Na čitavom području grada Lepoglave u tijeku su radovi na rekonstrukciji niskonaponske mreže. Nakon toga slijedi postavljanje nove javne rasvjete koja će biti energetski učinkovita. U ulici Ivana Mažuranića u Lepoglavi krenuli su radovi na rekonstrukciji niskonaponske mreže i pripremni radovi za izgradnju trafostanice. Kapitalna je to investicija Varaždinske Elektre i grada Lepoglave za koju će biti izdvojeno oko £500 000. S obzirom na to da će kroz mjesec dana biti postavljena i nova rasvjeta, time će se riješiti potreba jače snage rasvjete za stanare i gospodarstvenike koji tamo posluju. Ovdje ćemo konkretno postaviti 36 kandelabera gdje također će i ljudi dobiti i na neki način i nove priključke sa kućnim ormarićima i mislim da jedna ulica kao što je Mažuranićeva ulica će dobiti jedan sasvim novi sjaj i jedno sasvim novo uređenje, a što i ta ulica itekako i zaslužuje. U skladu s novim trendovima i gradskim razvojnim programima, nova rasvjeta bit će štedna i energetski učinkovita. To će biti nastavak sa kada izgradimo još i prilaznu cestu prema groblju gdje ćemo dobiti jednu novu opet šetnicu grada Lepoglave, a opet i novi ulaz u Lepoglavu preko Mažuranićeve ulice ćemo dobiti da svi koji tu dolaze da se vidi da u gradu Lepoglavi tekako vodimo računa o kompletnom komunalnoj infrastrukturi grada Lepoglave. Osim Mažuranićeve ulice prema višegodišnjem programu u tijeku su pojačani radovi na rekonstrukciji i proširenje niskonaponske mreže i u ostalim dijelovima grada, od centra pa sve do pograničnog područja. Mi radimo rekonstrukciju praktički na cijelom području grada Lepoglave, počevši od Budima, Lepoglavske vesi, u centru Lepoglave, Sestrancu, zatim tu je i dio Šumeca, Moričevca. Također rekonstrukcija će biti provedena i dijelu Žarovnice, Crkovca, Vušinca, Viletinca i naravno Kameničkog Podgorja, Kamenice i pograničnog područja. U pograničnom području radi se rekonstrukcija dalekovoda, jer u tom kraju duži niz godina dolazi do čestih isključenja struje.